Jutros je održano 49. javno cijepljenje. Uz prvu i drugu, građani su dolazili po treću dozu o kojoj se zadnjih mjesec dana sve više razgovara. Liječnica Marija Mašanović još je jednom objasnila razliku koja očito još zbunjuje pojedine građane, a odnosi se na treće i booster cjepivo. Dakle, booster doza je doza koja se dobiva 6 mjeseci nakon druge doze, a treća doza je ona koja se dobiva 2 mjeseca nakon druge doze. Treću dozu dobivaju imunokompromitirani pacijenti, dakle osobe u posebnoj skupini i po posebnim kriterijima, i za treću dozu se uvijek treba, znači, savjetovati i dogovarati sa svojim liječnikom obiteljske medicine i sa liječnikom specijalistom koji nadležnim za praćenje odgovarajućeg zdravstvenog stanja pacijenta. Liječnica je ponovila i koliko je dramatičnija klinička slika necijepljenih pacijenata. Napominje i kako ne vidi razlog zbog kojeg ljudi odgađaju cijepljenje i čekaju ulazak u zimske mjesece. Oni koji su bili neodlučni, jer je to populacija koja je u biti najviše duljila sa odlaskom na cijepiva, dolazi konačno i kreće se procijepljivati. Znači, i oni nam dolaze. Evo par informacija što sam imala od građana koji su se došli cijepiti. Umorili smo se. Želimo da ovo prestane. Došla sam se cijepiti. Ne želim više ni razmišljati, ni promišljati, ni slušati neka druga mišljenja. Cijepite me, molim vas, da mogu nastaviti svoj život. Punktovi za cijepljenje uskoro će biti organizirani 2 puta tjedno. A koliko ja znam, da, 2 puta tjedno. Jednom će biti dan otvorenih vrata ili za sve zainteresirane, a drugi dan će biti na poziv za ove građane koji primaju drugu i treću dozu. Građane smo pitali koju su dozu jutros primili. Treća doza. To je bila preporuka vašeg liječnika? Yes. Preporuka liječnika. Ja. Koji put ste se cijepili? Treći put, danas. I to sa Pfizerom i cijepio. Yes. Zato što imam 75 godina i imam šećer i tako. Treća doza. To vam je liječnik preporučio? Nije niko. Slušam, čujem i red je da uzmem tu treću. Upitali smo ih i smatraju li mogućim prestanak pandemije bez potpune procijepljenosti većeg dijela populacije. Ne može. Svi se trebaju cijepiti da bi fermali. Kako će fermati ako skače s jednog na drugog od ovih koji se nisu cijepili? Nikako drugčije ne može prestati. Vratimo se unatrag, dok nijesu izmišljene cijepiva, nijesu prestarale bolesti. Znači, neće ni ova bez da se svi cijepimo. Pa ja ih ne razumijem. Ja ih ne razumijem zašto se protive, jer ja nisam se nigdje uvjerio da je cijepivo loše. A dobro, sigurno je. Neki su danas došli i po prvu dozu. Prvi put se cijepim. Koje je cijepivo? Pfizer. Zbog čega si se odlučio cijepiti? Kako god, uvijek će doći, tako da morat ćemo sad, prije ili kasnije, doći da se svi moramo cijepiti, tako da. Koji put se cijepiš? Prvi put. Pa evo, mislim da stvarno treba na vrijeme, mislim da se treba cijepiti i da što prije se cijepimo, da će nam biti lakše za budućnost i tako. Pa eto, svakako bi morali kad tad, prije ili kasnije, pa evo, bolje onda prije nego kasnije. Prvi. Koje je cijepivo? Ovo, Johnson. Zbog čega ste se odlučili cijepiti? Zato što smo šćerani u kantu, nećemo moći niđe ako se ne cijepimo. I treba će ti potvrda za sve. I dok neki građani mijenjaju mišljenje, a drugi pak ostaju pri svojim stavovima kad je cijepivo u pitanju, korona nema milosti, pa je broj novozaraženih i dalje u kontinuiranom rastu.